Jeste li ikad pomiješali vazelin i klinčiće? U ovom kratkom videu ćemo vam pokazati zašto biste to trebali napraviti. Sve sastojke vjerojatno imate kod kuće, ali ako nemate, jeftini su i lako dobavljivi. Učinak je vrlo koristan i zanimljiv. Zato ostanite sa nama do kraja videa. Jednu žlicu klinčića dodajte u mlinac. Trebati će nam još jedan sastojak, a to je kamilica. Sve usitnite. Prijatelji, napišite nam odakle nas gledate. Još jednom usitnite kroz sito kako biste dobili fini prah i izdvojili krupne dijelove, koje nemojte baciti nego iskoristite za čaj. Ovako bi to trebalo izgledati. Klinčiće možete kupiti već usitnjene, ali kamilicu mislim da ne. Sada dodajte zadnji sastojak, a to je vazelin. Koristimo verziju iz tube jer je praktičnija. Miješajte par minuta kako biste dobili kompaktnu smjesu. Umjesto vazelina možete koristiti i kokosovo ulje. Klinčići i kamilica poznati su po svojim korisnim svojstvima u njezi kože. Klinčići koji su bogati antioksidansima mogu smanjiti upale, dok kamilica sa svojim umirujućim i protuupalnim svojstvima učinkovito smiruje iritacije na koži. Ta kombinacija čini ih popularnim sastojcima u proizvodima za njegu kože, pružajući hidrataciju i pomažući u očuvanju zdravog i sjajnog tena. Prvo isprobajte malu količinu kako biste izbjegli moguće alergije i neočekivane reakcije. Nakon mazanja ostavite na koži 15 minuta i zatim isperite vodom, jer će vam na koži ostati mala zrnca, ali barem znate da su prirodna i ljekovita. Prijatelji, bilo bi nam drago da podijelite ovaj video sa svojim prijateljima i pretplatite se na naš kanal. Vaša podrška nam puno znači. Hvala vam puno. Pozdrav!